U susret 25. sjednici gradskog vijeća političari puni doskočica. Željko Raguž demantirao kako planira postaviti Ivanu Šepak na čelo turističke zajednice, oporbu nazvao malim životinjicama. Marko Potrebica kazao kako Maro Kristić izvodi igrokaze, Nikša Selman ističe kako Srđevce politička previranja ne zanimaju. Konačno smo dočekali radove na cesti Most Pobrežje. Koštaće nas 33 milijuna kuna, a bit će gotovi taman pred lokalne izbore 2021. Radovi na pedijatrijskoj ambulanti u Mokošici su gotovi, no još se ne može krenuti s radom. U krugu ambulante uređuje se dječje igralište i gradi parking. Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji, pratite Dubrovački tjednik. Nadolazeća 25. sjednica gradskog vijeća bit će itekako zanimljiva, barem ako je suditi po najavama pojedinih vijećnika. Raspravljat će se o brojnim aktualnim i vrućim temama, a što u ponedjeljak možemo očekivati od Marka Potrebice, Željka Raguža i Nikše Selmanija, zna Julija Dragičević. U prvotnoj najavi dnevni red 25. sjednice Dubrovačkog gradskog vijeća sastojao se od 32 točke, no nadopunom je narastao na njih 36. Teme su šarolike, a predsjednik raspravu očekuje na brojnim točkama, posebno onoj o smanjenju javnih površina za ugostitelje. Pa s obzirom na dosadašnje ponašanje dijela oporbe kada smo radili projekt grad po mjeri građana i dio tog projekta je svakako i Respect the City, nismo nišli na razumijevanje kad smo kupovali određene nekretnine, kad smo radili određene restrikcije, kad smo uklanjali bankomate, tako da me ne bi iznenadilo da neko bude zagovarao održanje ovoga stanja koje je neodrživo. Raspravu će sigurno potaknuti i Dustra, i to o izvješću turističke zajednice za posljednje dvije godine. Čelnik ove stranke danas je demantirao navode da u tu instituciju želi postaviti svoju gradsku vijećnicu Ivanu Šepak. Protiv Romane Vlašić osobno kaže nema ništa. Nisam zadovoljan radom turističke zajednice, a onda uvijek naravno onaj koji je na čelu mora i prihvatiti samu kritiku, to jest obrazložiti nam na sadnoj sjednici vijeća ona pitanja koja ćemo mi upitati, a takvih sigurno ne manjka. Špekulacije su se pojavile da vi želite na čelo turističke zajednice postaviti osobu iz svojih redova, je li to istina? Pa nije istina, s obzirom da ja uvijek mogu govoriti ko bi bio kvalitetan i sigurno da jedan dobar dio osoba koje su bliske meni sigurno zaslužuju i mogle bi obavljati taj posao na najbolji mogući način. I dok protiv Romane Vlašić nema ništa, protiv oporbe Raguž očito ima, posebno kad se nađe na meti njihovih priopćenja. Pa mogu reći da je dubrovačka oporba puno glasnija za priopćenjima i tipkovnicama nego što to bude na samom vijeću, onda od nekakvih lavova za tipkovnicom postanu puno manje životinjice u samom gradskom vijeću, a ja ih baš tamo uvijek očekujem da budu glasni. Priopćenjima nisu oduševljeni ni u HDZ-u, posebno onima Mara Kristića koji je u svom posljednjem prozvao gradsku vlast zbog izvlaštenja ceste na Babinom Kuku. Kazao je kako je gradonačelnik povukao točku s dnevnog reda te ustvrdio kako će je ponovno uvrstiti na gradsko vijeće odmah nakon što grupa investitora potvrdi da je spremna samostalno financirati izgradnju prometnice. Pa ja sam se jučer iznenadio kad sam pročitao priopćenje gospodina Kristića, jer sam očekivao da gradski vijećnik i koji je usput bio i saborski zastupnik pozna proceduru. Točka nikad nije skinuta sa gradskog vijeća, nego je gospodin Kristić zajedno sa mnom i sa drugim kolegama vijećnicima glasao za zaključak. Ta igrokaz gospodina Mara Kristića koji on jučer govori u javnosti je mene blago rečeno šokirao jer ne leži uopće u činjenicama, a osobnom dojmu i onome što je gospodin Kristić govorio, o tome će više na gradskom vijeću. I dok se politička situacija zahuktava, Srđevci se, kaže njihov gradski vijećnik, iz toga žele izdvojiti. Dnevnim redom su zadovoljni, pripremaju vijećnička pitanja, a na prvom mjestu su im građani. Nekoliko, ono što nas zanima, to su zaista jedino građani i nekako voljeli bismo se maknuti iz toga fokusa političkog prepucavanja. Nekoliko stvari su zapravo građani ovdje ukazali, to je bilo pitanje znači oko buke, dakle ono produljenja do ponoća i 30 za vrijeme ljetnih igara. I još nekoliko stvari smo zapravo pokušavali s građanima raditi, to je bilo znači pitanje onog podizanja zida na Kantafigu i tako dalje. Eto, kažem, jednostavno pokušavamo zapravo njima olakšati nekakav život i tu biti nekakav partner. 25. sjednica gradskog vijeća održat će se u ponedjeljak 4. studenog s početkom u 11 sati, a uživo je kao i svaki put možete pratiti na Dubrovačkoj televiziji.
Informacije Dubrovačke televizije kako kreće uvođenje u posao izvođača radova na cesti most doktora Franja Tuđmana Osojnik potvrđena je. Kako će izgledati tijek radova i što ova cesta znači za grad, zna Pasko Tomaš. Nakon što je ugovor s izvođačem radova potpisan prije više od godinu dana, napokon bi trebali krenuti radovi na cesti most Pobrežje. S današnjim danom izvođač je uveden u posao, danas neće odmah krenuti bager jer je naravno potrebno nekoliko dana da se samo gradilište pripremi, od toga da će se postaviti zaštitne ograde, obaviti iskolčenja, dovesti sva potrebna oprema, tako da se nadamo kroz 10 do 15 dana da bi trebali početi konkretno radovi na terenu. A radovi kreću s točno ove lokacije, to jest s mosta. U prvoj fazi radit će se tek 50 metara, nakon čega započinje druga faza koja će cestu protezati sve do vrha brda. A nakon što cesta pređe brdo, ona će se laganim padom spuštati niz ovaj dio brda, te zatim spajati na postojeću županijsku cestu. Cesta će ukupno biti duga 1700 metara. Od toga 700 metara otprilike je nove ceste, ostatak kilometar je dakle postojeća cesta koja će s ovim projektom širiti i adaptirati kako bi dakle cijela cesta bila istog profila. A upravo na ovom mjestu trebala bi završiti treća faza izgradnja nove ceste. Time bi naš grad dobio i novi alternativni koridor prema Osojniku, a kasnije prema Gornjim Selima i Primorju. No ova cesta nije samo iz tog razloga važna za grad. To je prostor za nove stambene jedinice, za mlade Dubrovčane. Znate da je grad nedavno kupio gore veliku površinu koju namjerava po svim urbanističkim planovima urediti, dakle da to bude jedno pravo naselje sa svim elementima. Osim toga, gradska uprava ovom cestom želi bar djelomično riješiti i pitanje prometa. Ideja je da gore zaživi jedan park and ride sustav, dakle napravi se jedno veliko parkiralište koje će moći primiti i autobuse i automobile svih onih koji dolaze na nekakve dnevne posjete i gore dakle ostavljaju svoja vozila i u grad se ide dalje gradskim javnim prijevozom. A do tada će još malo trebati pričekati. Ako izvođač u roku od 15 dana pred nama ne krene s radovima, slijedi mu ugovorna kazna. Dodajmo još ovome kako će nas ova cesta koštati 33,5 milijuna kuna, a svečano bi trebala biti otvorena taman pred lokalne izbore 2021. Nakon prozivki Mara Kristića o tome kako gradska uprava skriva činjenicu da su europske institucije odbile sufinancirati projekt pročistača za vodu, gradonačelnik Mato Franković odgovorio je kako Kristić širi laži te kako u njegovoj tvrdnji nema istine. Osvrnuo se pritom i na projekt aglomeracije koji bi cijelom gradu trebao omogućiti razvoj sustava odvodnje i vodoopskrbe. Ranije ovog tjedna gradski i županijski vijećnik Maro Kristić u svom priopćenju medijima osvrnuo se na gospodarenje otpadom, ali i na projekt pročistača, točnije financiranje istog. Nedavno smo nakon dugo čekanja konačno dobili i pročistač za vodu kojim se gradska uprava opravdano pohvalila jer je projekt dovršen u njihovom mandatu. Samo se postavlja pitanje zašto je propušteno istaknuti kako je uređaj za pročišćavanje voda vrijedan nešto više od 50 milijuna kuna koji je trebao biti financiran europskim sredstvima, nadležno europsko tijelo odbilo financirati i tko će na kraju zbog navodnih propusta bivše gradske uprave snositi troškove njegove nabavke i puštanja u rad. Nije dugo trebalo da izgrada stigne odgovor. Prema riječima gradonačelnika, Kristić širi laži. Ja bih ga ovdje u javnom prostoru želio podsjetiti na činjenicu da smo već imali jednog političara koji je bio nazvan hodajuća laž, pa ne vidim ni jednog razloga zašto bi on sebi želio priskrbiti takvu jednu titulu. Moram napomenuti činjenicu kako tek nakon što dobijemo europska sredstva koja još uvijek nismo dobili, a uskoro bi ih trebali dobiti, kreće proces evaluacije projekata i kreće proces sufinanciranja svih projekata grada Dubrovnika koje grad Dubrovnik provodi. Tako da nitko u ovom trenutku ne može reći sa kojim iznosom će se financirati pročistač, hoće li to biti u potpunosti financira, hoće li biti djelomično, hoće biti 45, 25 itd. Inače, projekt pročistača za vodu tijekom svoje realizacije susreo se s nizom problema poput nepotpune dokumentacije i kašnjenja, no pokušat će se dobiti europska sredstva tako što bi se projekt stavio pod aglomeraciju, a čiji je cilj poboljšati sustav vodoopskrbe i odvodnje u cijelom gradu.
Uz postojeći pročistač, drugi najveći projekt unutar aglomeracije, pročistač otpadnih voda na Petki. Aglomeracija Dubrovnik je jedan od najvećih aglomeracija u Republici Hrvatskoj, vrijedan 680 milijuna kuna plus PDV. Zbog toga kontrolna tijela druge razine, dakle SAFU, ne može donijeti odluku da je taj projekt prihvatljiv, jer se vrijednost projekta nadilazi odluke koje mogu nadležna tijela u Republici Hrvatskoj donijeti. Stoga je projekt poslan na suglasnost Europskoj komisiji. Mi očekujemo da će Europska komisija u vrlo skoro vrijeme donijeti pozitivnu odluku i da nakon toga ćemo moći ići dalje. Pranković napominje kako je aktualna gradska vlast projekt zatekla u lošem stanju, no da je sada dokumentacija pri kraju, te kako se samo čeka zeleno svjetlo Europske unije. Dodajmo kako je na području grada Dubrovnika izgrađeno samo 30% kanalizacijske mreže. Upravo taj problem i poraznu činjenicu trebao bi riješiti projekt aglomeracije. Iako je već odavno trebala biti otvorena pedijatrijska ambulanta u Mokošici, još uvijek nije krenula s radom. U čemu je problem i kad bi trebali biti gotovi radovi, donosimo za nekoliko trenutaka. Sredinom veljače započeli su radovi na pedijatrijskoj ambulanti. Natječaj za pedijatricu raspisan je nedavno i s njom je potpisan ugovor, no još nije počela s radom. Radovi su završeni, međutim ono što se očekuje se opremanje prostorija. Tu se moram zahvaliti Zakladi Blaga djela, oni su prihvatili inicijativu grada Dubrovnika i oni će financirati u potpunosti svu potrebnu opremu koja se treba smjestiti u pedijatrijsku ambulantu. Očekujemo da će to sve stići u vrlo skoro vrijeme i onda pedijatrijska ambulanta i prostor za logoped mogu dobiti zeleno svjetlo i Ministarstva zdravstva Republike Hrvatske. Osim pedijatrijske ambulante, još nije gotov ni stan za pedijatricu. On je pri kraju uređivanja, dakle treba još napraviti otvore vanjske i s tim bi on bio u potpunosti spreman. Grad Dubrovnik na ovom rebalansu proračuna 4.11. nosi sredstva u iznosu od 50.000 kuna potrebna za opremanje navedenog stana. Dom zdravlja već je naručio namještaj tako da će nakon usvajanja gradskog proračuna grad na račun Doma zdravlja uplatiti 50.000 kuna u tu namjenu. Iako su svi rokovi za početak rada ambulante odavno probijeni, gradonačelnik tvrdi kako će pedijatrica uskoro biti na svom radnom mjestu. Ovdje se radi uistinu o malom broju dana kada će u potpunosti sve profunkcionirati i onda evo očekujemo da će i stanovnici Mokošice, ali i šireg područja biti zadovoljni. Konačno ćemo dobiti i pedijatra, ali i logopeda. Osim pedijatrijske ambulante, gradonačelnik je najavio i nove poteze u krugu ambulante. Tamo smo osigurali dodatna sredstva i uredit ćemo to igralište, tako da dječica odmah i pored pedijatrijske ambulante imaju igralište. U idućoj godini dole ispod na magistrali ćemo urediti jedan parking sa otprilike nekih 20 parking mjesta, tako da će svi onda imati dovoljno parking mjesta, svi oni koji budu dolazili u pedijatrijsku ambulantu ili kod logopeda. Kako doznajemo, grad još nije predao prostor na upravljanje Domu zdravlja, pa stoga ga oni još ne mogu ni urediti. Stoga se postavlja logično pitanje, kada će grad odraditi i ovaj dio svog posla? To očekujemo da će do 6.11. biti gotovo i onda 6.11. ćemo mi predati Domu zdravlja. A onda Dom zdravlja prostor mora opremiti i ambulanta može krenuti s radom. Tako se još jednom datum otvaranja ambulante pomaknuo, no ovaj put to bi trebao biti posljednji put. Kreće uređenje trga ispred stadiona Lapad. Potpisan je ugovor o izvođenju radova, a gradonačelnik i izvođač radova obećali su kako se mural posvećen dubrovačkim braniteljima i Domovinskom ratu neće dirati. Stadion Lapad se neće rušiti, nego će se obnoviti, pa bi se tako prema riječima gradonačelnika trebale na tom istom stadionu igrati i prvoligaške utakmice. U idućoj godini ćemo i onaj dio nasuprot, onaj pošumljeni dio nasuprot također uredi, tako da sami ulaz u Lapad bude primjeren i još jednom da se vidi kako biti mi brinemo i o tim javnim prostorima, a ujedno kad započnemo i rekonstrukciju Lapadskog stadiona, onda sve skupa će to dobiti jednu smisao i zaokruženu cjelinu. Ovom prilikom Franković je pohvalio izvođača radova te istaknuo i druge projekte na kojima rade. Uspješno smo završili projekt Lazareta, danas vidimo da je završen projekt i na vrijeme.
da uistinu kvaliteta je neupitna s ove prve strane, a s druge strane radimo i radove na energetskoj obnovi osnovne škole u Gružu. Radovi bi trebali biti gotovi u 5. mjesecu iduće godine, obzirom da se radi o sveobuhvatnim radovima rekonstrukcije same škole. Međutim, tvrtka Alfa Plan je znatno ispred roka i evo kako mi gospodin Buti rekao, oni vjeruju da će čak do kraja ove godine završiti sa navedenim radovima, znači puno ispred roka. A moram spomenuti i sportsku dvoranu u Lapatskoj školi koju je također rekonstruirala u potpunosti tvrtka Alfa Plan. Riješila problem krovišta, riješila ono sve unutra i danas imamo jednu izvrsnu sportsku dvoranu, praktički novu. Što se tiče ovoga projekta i ove investicije, pohvalno je da se grad Dubrovnik i kod ovih manjih lokalnih uz sve one velike investicije koje vodi, brine za grad i građane, tako da će ovo, kako je gradonačelnik i rekao, biti jedan lijepi primjer ulaza u grad, važne točke u gradu. Što se tiče naših radova, mi ćemo ove radove sigurno, jer potpisom ovog ugovora nam je dato povjerenje da to napravimo u roku 75 dana, tako da ćemo zasigurno to opravdati sa kvalitetnim i točnim izvedbom ovih svih radova. Projektom uređenja neće se brisati murali sa zida, a napravit će se... Dakle, uređenje ovog parternog dijela sa ovim betonskim opločnicima, dobave postavljanje klupa, fontana, rasvjete. Radovi uređenja trga ispred stadiona Lapad bi trebali početi kroz tjedan dana, a trajat će 75 dana. A radovi u Gospinom polju na igralištu s umjetnom travom u punom su jeku. Naša ekipa bila je u obilasku radova. Odlični vremenski uvjeti najviše su zaslužni što je već završna faza uređenja igrališta s umjetnom travom. Trenutno se postavlja ograda oko terena, a ukoliko vremenske prilike dozvole, postavljanje umjetne trave očekuje se već idući tjedan. Tako je, isto tako sljedeći tjedan dolazi nam modularni, to jest kontejnerski, novi kontejnerski sklop gdje smo napravili pripremne radove kanalizacije, odnosno odvoda i dovoda vode, kao i naravno struje na novim pozicijama. Kroz sljedeći tjedan, u ponedjeljak, ako sve bude prema planu, bi trebali doći i naravno par dana do završetka i tog postavljanja. Nakon toga, do kraja godine, nadamo se konačno odabrati izvođača za treću fazu uređenja tribina i ostalog okoliša. Uz teren s umjetnom travom te kontejnerski sklop na dva kata, u trećoj fazi planira se i uređenje tribina i postavljanje 1000 sjedalica. Sa južne strane se radi jedan mali teren sa umjetnom travom za zagrijavanje i za pripremu malih mladih igrača, to jest djece, te radi se na vanjskom sadržaju, odnosno sprava za vježbanje na otvorenom. S obzirom na kvalitetne radove i velike obrise novog igrališta, prve utakmice mogu se očekivati za manje od mjesec dana. U ovom dinamičkom planu smo naravno u roku i 15 dana su objektivni nekakvi radnih dana su objektivni rok da se sve završi, da se sve kompletira što se tiče i terena i kontejnerskog sklopa. Nakon toga kompletiramo sve mlađe uzraste, sa Lapada ih vraćamo u Gospino polje, nastavljaju tu sa svojim trenažnim procesima, sa utakmicama, a paralelno s tim ćemo, kako sam rekao, uvesti izvođača i raditi radove kojih neće ometati sam trenažni proces i održavanje utakmica i treninga na samom terenu. Novo nogometno igralište dimenzijama će odgovarati za odigravanje utakmica saveznog ranga. Dolina rijeke Neretve kraj je pun potencijala i raznovrsnosti. Kako bi se kvalitete tog područja bolje prezentirale te se ova regija turistički razvila, krenulo se s različitim projektima. Jedan zanimljiv predstavljen je u tjednu za nama. U strategiji razvoja turizma Dubrovačko-neretvanske županije od 2016. do 2022. županija je podijeljena na klastere. Upravo po tim klasterima rađen je projekt integralnog razvoja i održivosti turizma, a kao pilot regija izabrana je Dolina Neretve. Turistički ova regija nije još zaživjela, a upravo će ovakvi projekti pridonijeti njenom razvoju i prepoznatljivosti. Na području Doline Neretve formirali smo tim koji se bavio ruralnim razvojem turističkog klastera Neretva. U tom procesu obišli smo 203 sela i zaseoka na području cijele Doline Neretve i svih jedinica lokalnih samouprava, izradili zajedno sa njima dokument, smjernice za koje smo prepoznali sva ta naselja, identificirali ih i dali im smjernice kako razvijati se na održivi način u sprezi čovjeka i prirode.
Projekt CoEvolve sufinanciran je europskim sredstvima, a Razvojna agencija Dunea jedan je od dva partnera iz Hrvatske. Na raspolaganju je imala iznos od 215 tisuća eura. Ovo je jedan od možda manjih projekata po iznosu novca, ali je vrlo značajan zbog toga što nam otvara načine kako revitalizirati ruralna napuštena sela u našoj županiji. Na području Neretve projekt se proveo na brojnim malim naseljima. Razlika je svakako u područjima, a osim same delte posebno su zanimljiva bila sela u brdskim dijelovima neretvanskog područja. Dakle, u području Zabiokovlja, u području Rujnice, u području Zažablja. To su ruralna naselja koja su zapravo dobrim dijelom napuštena u 20. stoljeću kad se stanovništvo spustilo zapravo na rub plodnog polja. Pilot projekt napravljen je u malom mjestu Vidonje, čija je arhitektura iznimno zanimljiva, te gdje su pojedine građevine već obnovljene. Ja smatram da Vidonje imaju veliki potencijal koji, ne znam, tu je blizina mora, blizina jezera Kuti. Samo što su ljudi još uvijek skeptični, pogotovo recimo za korištenje fondova koji imaju prilike za obnoviti te kuće. U sklopu ovog projekta izrađene su smjernice za integralnu zaštitu ruralnih krajolika i održivi razvoj turizma Doline Delte, rijeke Neretve, koje su podijeljene predstavnicima jedinica lokalnih samouprava, te će biti dobar način za usmjeravanje razvoja drugih regija i klastera. A pravi turistički hit i dio turističke ponude krajnjeg juga su svakako i obiteljska poljoprivredna gospodarstva koja svojom ponudom pozitivno utječu na promociju dubrovačkog kraja. Jedno takvo obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo nalazi se u Imotici u Dubrovačkom primorju. Ekipa Dubrovačke televizije posjetila je Vlaha i Ružu Butigan koji imaju pogon za proizvodnju eteričnih ulja. Krajolik sela u Dubrovačkom primorju ostavlja bez daha, pa tako i kazerma koja je zaseok sela Imotica, gdje se smjestio OPG Butigan Ruža. U proizvodnji eteričnih ulja gosparu Vlahu Butiganu pomažu Matko i Filip Vlahušić, ali i supruga Ruža, a cijela ova njihovna životna, ali poslovna priča je dokaz kako ljubav i posao mogu zajedno ići. Za sad momentalno radimo proizvodnju eteričnog ulja od lovora. Radimo i sve druge vrste, znači i svih naših autohtonih vrsta koje se ovdje nalaze od kadulje, vrijeska, lovora, smilja i tako dalje, da sad rožmarina. Znači sve su to biljke koje rastu u našem okruženju, koje mi možemo i destiliramo ih po potrebi, po narudžbi i tako dalje. Rodna kuća gospara Vlaha danas je pogon, odnosno destilerija, gdje se radi završna proizvodnja takozvanom vodeno-parnom destilacijom. Dole ispod kuha voda, ispod, gdje ložimo vatru, iznad je voda, stvara se para i ona znači sama od sebe probija kroz tu masu i nosi te molekule eteričnog ulja gdje izlazimo dole na samom izlazu hlađenjem ovih spirala. Izlazi zajedno voda i ulje. Ulje naravno kako je lakše ide na površinu, odvaja se, a ostatak, znači višak vode, primamo u ove druge posude koji se isto može koristiti u iste svrhe. To je takozvana cvjetna vodica se zove ili hidrolat. Znači on isto ima svoju primjenu u razno raznim tim vidovima ili kozmetike ili medicine, tako da se u biti sve odavde od ovoga što se proizvede može koristiti. Ostatak skuhane mase se može koristiti kao humus ili za proizvodnju peleta. Je ovo još uvijek sve u grubo, znači ili što bi u nas ovdje u primjeru rekli u šporko. Tako da odavde ide takozvano sušenje ulja kroz razno razne filtere, tako da ne ostanu ostaci vlage, ni prašine, ni eventualno, ne daj Bože, ostataka nekakvog željeza ili metala i tako. Tako pročišćeno ulje se zatim opet daje ponovno na institut za ispitivanje i onda se tek kreće u neku proizvodnju. Zajedničkim snagama, zaključuje gospar Vlaho, sve je u životu puno lakše napraviti, a sudeći po svemu i uspjeti.
A na kraju tjedna obilježili smo blagdan svih svetih, dan kojim Katolička crkva slavi kanonizirane svece, kao i one koji su ostvarili ideal kršćanskog života, a nisu kanonizirani. Ova svetkovina u kršćanskoj tradiciji slavi se od 4. stoljeća i posebna je prilika kada se vjernici posebno sjećaju i u duhu povezuju sa svojim pokojnicima. U kalendaru Katoličke crkve svi sveti su označeni kao svetkovina, a u Hrvatskoj je državni blagdan te neradni dan, pa su mnogi se uputili posjetiti grobove najmilijih. U Nebeskom kraljevstvu imamo jako veliki broj svetaca, zapravo neizbrojivo mnoštvo svetaca. Među tim svecima koje je crkva proglasila svetima, koje je kanonizirala, mnoge mi poznajemo po našim kalendarima, ali među tim svetima u Nebeskom kraljevstvu se nalazi jako veliko mnoštvo onih koji su nama nepoznati, takozvani anonimni sveci. I zbog toga je crkva odredila jedan dan u godini kada na poseban način slavi sve te svete, i one koji su poznati i one koji nisu poznati. Svi imaju priliku izabrati jednog sveca kao zaštitnika, ali i kao uzora u životu, istaknula je sestra Marinela. Ako netko ima da nema nekoga svoga zaštitnika ili ga nije prepoznao, među svim svetima može izabrati jednoga sveca koji bi njemu možda bio sličan ili po karakteru ili po, ne znam, po nečem drugomu, koji mu može biti primjer i uzor. Lijepo i ugodno vrijeme na dubrovačkom području doprinijelo je ljepšem ugođaju blagdana, a o njegovom značaju progovorili su i naši sugrađani. Sjećanje na naše voljene kojih više nema i teško nam je, opet nam je lijepo da imamo može doći sjetiti se svojih. Ja sam ateista, to nije bitno, bitno da se sjetimo naših pokojnika i da dođemo i se pokloniti, što je čast na to ako ko hoće i pomoliti, to je njihova stvar. Eto da se sjetimo naših pokojnika, ništa više. Poštovanje prema mrtvima i prema svim ovim svetima koji su ovdje po novima groblju. To znači jedan dan kada stvarno se sjetimo svih svojih mrtvih, svojih predaka i kad je trenutak da se malo zamislimo o životu, da odamo njima počast, da ih na grobu ispoštujemo, izmolimo molitvu i da se vratimo jednom duhovnom blagostanju kući i da razmišljamo o budućnosti. Sad kad nas svi sveti znači doći lijepo u crkvu pomoliti se, jer to je za sve svece i za svih nas, na ovome, sve kršćane ovoga svijeta. I to mi je jedan isto veliki blagdan kojega jako poštujem. I drago mi je doći, biti u mislima sa svojim pokojnim. Današnji dan svih svetih, kad se sjetimo svih onih naših dragih, kojih nažalost više nema s nama, tako jedan poseban dan i sjetimo se svih lijepih trenutaka koje smo s njima proveli. I baš te trenutke nastojimo što duže zadržati u našim sjećanjima i na taj način što duže uz sebe. Sestra Marinela živi u neposrednoj blizini Boninova i svjedoči velikom broju ljudi koji dolaze, donose cvijeće, pale svijeće i u molitvi provode vrijeme s najmilijima. Mislim da svatko od naših sugrađana ove dane želi posjetiti svoje grobove i svoje pokojne na jedan način, oživiti ih ponovno u svojim srcima i njihova mjesta koja su evo samo privremeno njihovo počivalište, okititi cvijećem i zapaliti im svijeće koje neka budu znak njihove ljubavi prema pokojniku koji počiva ovdje na Boninovu. Pratili ste tjednik. Skupa smo zajedno ponovno za tjedan dana. Do tada srdačan pozdrav.